U priopćenju Hrvatskog rukometnog saveza kojeg potpisuje predsjednik Tomislav Grahovac, ističe se kako se poništavaju sva natjecanja u ovoj sezoni, te kako nema ispadanja iz liga niti plasmana u viši rang. Dubrovnik je ostao premijer ligaš, to je bio naš cilj od početka sezone kad smo ušli u ovu ligu i na kraju smo to do tog cilja i došli. Nažalost, evo nismo došli sportski boreći se do zadnjeg trenutka, iako je to sport sa sportske strane smo i htjeli izboriti opstanak zaista u toj ligi za opstanak gdje smo imali 10 utakmica, gdje smo se dobro pripremali i gdje se zaista vjerujem da bi uspjeli ostvariti taj opstanak. Hrvatski rukometni savez donio takvu odluku jučer, što ja moram reći bilo i očekivano, zato što se liga nije odigrala do kraja. Zagreb i Nekse koji igraju regionalnu ligu nisu udjeli u ovoj našoj, nego se trebali sad priključiti u ligu za prvaka. Mi koji smo trebali igrati ligu za opstanak, isto tako, znači kretali bi sa nula, predzadnji koji je ostao na tablici kretao bi s bodom, ova iza njega s drugim bodom i tako redoslijedom. Tako da liga definitivno nije definirana i mislim jedna odluka koja je bila očekivana. Dabelić i Buši u rukometnom klubu Hrvatske mladeži Dubrovnik su trenutačno igrači s najduljim stažom, to jest u dresu Dubrovnika su više od 17 godina. Oba ističu kako bi najradije da su ostanak izborili na parketu, a ne za zelenim stolom. Jer smo se i pojačali i pripremali, trener nas je sad novi jako dobro prihvatio, počeli smo pijati neke njegove zamisli što se tiče obrambene napadačke, ali evo jako nam je drago, naravno, evo i do godine opet Premijer liga u Dubrovniku, vidit ćemo kako će to sve izgledati jer vjerojatno će se cijela liga malo oslabiti. Moram vidjeti kako će biti financije, ostaviti to na upravi kluba da odluči na gradu Dubrovniku, da nas pogura kako nas, tako i mislim cijeli sport u gradu. Još jedna prilika možda za neko dokazivanje za novu sezonu. Ako do toga dođe, naravno, tek je ova, još ova nije trebala ni završiti, tako da je možda malo rano i govoriti o sljedećoj sezoni što će biti za nekih pola godine, ali vidit ćemo stvari, naravno i do uprave, kako će im biti ambicije, da li će uspjeti se dogovoriti prvenstveno sa svim domaćim igračima, a onda i kako će se posložiti roster za sljedeću sezonu. Potpredsjednik kluba jasno istaknuo odgovor vezan za financije kluba. Nema problema jer nema financija. Sve stalo, sve zamrlo. Nadamo se da će ova korona što prije prestati, da će gospodarstvo se pokrenuti, da će proračun se, ajmo kazati, odblokirati i da ćemo uspjeti skupiti sredstva za daljnje djelovanje kluba. Ovo je gori period nego period u Domovinskom ratu. Pitanje o ostanku u najjačem rangu je potvrđeno, a za nadati se kako će i financijski problemi biti riješeni, što su dubrovački rukometaši zasigurno zaslužili.